Crkva u mjesnoj zajednici Hasek od Bijeljine obilježila je danas krsnu slavu uz prisustvo zvanica iz društvenog, javnog i političkog života Semberije Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Svečanost je prisustvovao i član predsjedništva BiH Mladen Ivanić, koji je i kandidat Saveza za pobjedu za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Uvijek je dobro biti sa narodom, rekao je Ivanić. Lijepo je biti danas ovdje, zato što ova crkva slavi svoju slavu. A zahvaljujući prijateljima koje ovdje imam, dobio sam poziv, pa mi je zadovoljstvo biti na ovakvim mjestima, jer je uvijek dobro biti sa narodom i prisustvovati obilježavanju ovakvih stvari. A ovdje je u pitanju jedna mjesna zajednica, jedan prostor koji ima i tako veliki značaj za cijelu Bijeljinu. Potpredsjednik PDP-a Slaviša Marković podsjetio je da je danas i slava mjesne zajednice Hase, inače, kako je rekao, njegovog rodnog mjesta koje prisustvuje, naglasio je više od 600 ljudi. U jednoj zaista finoj atmosferi, zdravom duhu dočekujemo naš praznik, znači našu krsnu slavu. Ono što nas posebno radi je da ćemo danas ovdje u mjesnoj zajednici imati odziv i visokih zvanica, znači pored srpskog člana predsjedništva gospodina Mladena Ivanića očekujemo i predsjednika Srpske demokratske stranke gospodina Vukotu Govedaricu, nam se pridruži naravno i predsjednika Partije demokratskog progresa gospodina Branislava Burenovića i da sa tim visokim zvanicama krenemo u bolje sutra. Ja očekujem, kao što sam rekao, pored ove današnjeg obilježavanja naše slave i promjene 7. oktobra, s obzirom da su u toku i izborne kampanje. Milenko Vičanović, nosilac liste PDP-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske u izbornoj jedinici 6, poručio je u mjesnoj zajednici Hase da će PDP kada bude dio vlasti donijeti zakon kojim će se regulisati sva plaćanja preko 1000 maraka u institucijama i javnim preduzećima. PDP kada dođe na vlast donijeće zakon kojim će se rukovoditi stalno da direktori javnih preduzeća mogu biti samo stručni i sposobni ljudi, a ne kao do sada politički podobni ljudi. I inače, direktori javnih preduzeća koji budu poslovali sa gubitkom, a ne budu poslovali u skladu sa planom poslovanja, bit će odmah smijenjeni i zato će morati odgovarati. Praznična atmosfera i dobra energija prisutna je danas u mjesnoj zajednici Hase, istaknuto je ovom prilikom.